Drage moje Podbobljanke i Podbobljani, bliži nam se trenutak kada ćemo zajednički odlučiti tko će nam voditi općinu sljedeće 4 godine. Odluka je na svima nama i mislim da ste svjesni koliko je za sve nas skupa i važna. Mogućnosti za odluku su različite. S jedne strane imate ljude koji su u jednom trenutku lijevo, u drugome desno, u trećemu liberali, sada su nezavisni, možda nekada budu i HDZ ili tko zna koja će već stranka tada biti njima zanimljiva. I s druge strane imate ljude koji vam nude vjerodostojnost, koje vam nude znanje, koje su i dokazali, koje vam nude i sigurnost, ljude koji participiraju i prema županiji i prema vladi, koji imaju poznanstva. Imate ljude koji su pokazali da znaju, koji su stranku podigli na jedan visoki nivo, koji pokazuju svakome trenutku svoju i želju i znanje i mogućnosti za bolje Podbablje i za bolje svima nama skupa. Zajednički sa ljudima koji me okružuju, a mislim da su to stvarno vrhunski ljudi što ih pokazujemo, želimo i tražimo od vas da nam date maksimalnu potporu, da nam pružite priliku, da pokažemo što znamo, koliko znamo, odnosno da nam date priliku da sutra možemo služiti vama, nama, za zajedničko dobro svih nas skupa. Dragi moji Podbobljani, mi vam ne nudimo lažna obećanja i ne igramo se vašim osjećajima. Pokazali smo da znamo, da možemo i hoćemo. Svi nas poznajete, znate da smo dobri, znate da smo najbolji i zato vas molimo, dajte nam tu priliku da to i pokažemo svojim djelima. Hvala od srca. Slaba je čast i prime, a kroz njena vrata svi bitili proć. Na tom putu se gine i do pobjede svi ne možemo doć. Da je sebe svine, svidi svoj san, kroz patru pun mire, živi za taj dan. Do pobjede, do pobjede, do pobjede će samo oni hrabri. Do pobjede, do pobjede, prvi bit ćeš okrunjen.